Pozdrav, ovdje Neo inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo Nissana Micru, 2017. godište sa 99.000 km. Automobil od dodatne opreme ima svjetlo za maglu, na prednjem braniku ima sitnih oštećenja od parkinga, LED dnevna svjetla, sitna oštećenja na pokupcu motora, kamenčića, aluminijski naplaci sa zimskim gumama. Također, na prednjem braniku vidljiva su ovdje sitne oštećenja. Ali ovdje. Vrata su u redu. Automobil ima tonirana stakla. Na zadnjem kraju nema nikakvih vidljivih oštećenja. Ovdje su u redu. Na zadnjem desnim vratima možemo vidjeti isto sitne oštećenje od parkinga. Što se vanjskog dijela auto tiče, sve u redu. Automobil ima sjedala od tkanine, podizače prednjih stakla. Također tempomat, GPS navigaciju, klima uređaj i USB priključke.